Ko još vjeruje da političari rade s godišnjeg odmora u predizbornu kampanju? Državu su političari zapustili, na stolu im stoje nagomilane stvari. Brige nema, a plaće redovno liježu na račune. Iza nas je još jedna predizborna kampanja. U tom periodu sve je stalo, a političari su umjesto na radnim mjestima bili po vašarima i skupovima. Skupljali su glasove i obećavali gotovo nemoguće, a nije skriveno da se koji put i zapjevalo. Državu su političari zapustili, poslove ne završavaju. Ako ih pitate zašto, još će se uvrijediti jer tobože niko ne razumije da ne može preko noći. I ne može, mora se raditi, ali zato nemaju vremena. Ako ćemo slušati političare, čut ćemo kako su oni najbolji i rade, naravno za dobrobit građana, da budem preciznija, za svoje etničke skupine. Da, tačno je da rade, ali u svom interesu i u svoju korist. Jedini koji su gori od domaćih donosilaca odluka su oni koji im vjeruju da oni doista rade. U svijetu smo prepoznatljivi po njihovim svađama, kao država problem. U martu su otvorena vrata još jednoj političkoj krizi. Tada je prekinuta sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Razlog, prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine koji je dostavio delegat SDS-a Želimir Nešković, a prema kojem, u najkraćem, ne bi bilo stranih sudija. Za utorak je zakazan nastavak sjednice. Delegati iz kluba Bošnjačkog naroda neće doći. Imamo dvije opcije, ili da onaj koji je predložio ovaj zakon može ga povući, može se zakazati druga sjednica redovna bez ove tačke dnevnog reda i to nije prvi slučaj da je neka sjednica prekinuta i da nije nikad nastavljena. To u praksi parlamentarno je se dešavali ranije. I to je sve ono što klub Bošnjaka traži. Nema logike da ima neka nova redovna sjednica dok se ne završi sjednica čiji je dnevni red usvojen. Nema logike, nema poslovnik takvu mogućnost nije definisan. U klubu Bošnjaka ne vjeruju ni u ubjeđivanja iz kluba Hrvata da prijedlog zakona neće dobiti ni njihovu podršku. Bošnjaci neće da se kockaju s Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Ukoliko bude održana, to bi bila prva sjednica Doma naroda Bosne i Hercegovine nakon što je došlo do izmjena u klubu Srpskog naroda, gdje je mandat dodijeljen PDP-ovom Nenadu Vukoviću umjesto SNSD-ove Snježane Novaković-Bursać. Do toga je došlo nakon što su utvrđene nepravilnosti prilikom izbora državnih delegata u Narodnoj skupštini Republike Srpske. SNSD već najavio da će na sve načine spriječiti ovu promjenu. Nas ni na koji način ne zanima bilo kakav delegat koji treba da dođe iz bilo kakvog jajeta pa iz kinder jajeta. To je za nas mučak delegat. To nije delegat Republike Srpske. Sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u planu je za 17. oktobar. Sjednica najavljena za 24. septembar nije održana zvanično zbog tehničkih razloga, nezvanično nije bilo dogovora o većini tačaka. Na sjednici održanoj 16. septembra do dnevnog reda nije stiglo imenovanje direktora SIPE na kojem je insistirao ministar sigurnosti Nenad Nešić. Bojim se da dok se ne riješi pitanje direktora SIPE nećemo imati imenovanje bilo koga na nivou BiH. Prijetnje, tenzije i blokade. Političari u Bosni i Hercegovini rade sve da ne rade ništa. Prije predizborne kampanje su bili na godišnjem. Odmarali su dok su ih na stolu čekali nagomilani stari, a nizali se i novi problemi. Ipak za njih brige nema jer znaju da im i nerad plaćamo. I to debelo. Poslije kampanje pune pjesme slijedi teško i mučno triježnjenje.